Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Pred nama je vrijeme korizme, mnogima pod navodnicima obećavajući termin za duhovnu i tjelesnu obnovu, a o tom vremenu i pripremi za Uskrs, između ostalog, govori nam monsignor Antun Sente. Dobro nam došli. Lijep pozdrav vama i svim slušateljima. Evo, stvarno, puni smo si konačnih odluka u sebi. Vrijeme korizme iščekujemo da bi ukupno osjetili ipak tek privremeni duhovni uzlet i nadu. Tako sam nekako zaključio kad sam pratio svoje bližnje prijatelje, poznanike. Privremeni, ovako, čovjek je čovjek vremena i čovjek dinamike, događaju se različite stvari. Ajmo to pokušati usporediti sa sportom. Evo, čestitam ja na trećem osvojenom mjestu naših rukometaša. Sjećamo se onih slavnih pobjeda naše Janice, Ivice. Svi ti sportaši imaju tokom godine raspoređeni tijek treninga. Postoje one pripremni treninzi, postoje onda oni jedni intenzivni treninzi. Pa onda kada sve spreme, onda pred samo sam nastup opet ima jedan posebna dinamika kako se to događa, da bi se i u konačnici postigli rezultati. Tako i sa čovjekovim duhovnim životom. Ovo je zapravo jedan trening, jedna dobra vježba za evo, taj duhovni uzlet, kao što ste to vi lijepo kazali. I ne može baš sve biti jedolično, ne može biti sve isto. Ne možemo slušati uvijek istu glazbu, ne možemo jesti uvijek istu hranu. Sve to različito. Pa tako onda i u tom duhovnom svijetu postoje različiti, u crkvi se to znaju čak i zvati jaka vremena, u kojima nas Bog preko crkve potiče na jedno intenzivnije duhovno promišljanje. Za što se sad pripremamo? Pripremamo se za svetkovinu Uskrsa. Htjeli bismo da taj događaj koji je izvan svih vremena i prostora, da je stvoritelj došao među stvorenja, uzeo njihovo ljudsko obličje i na neki način ono što je stvorenje pokvarilo, on je popravio svojom smrću i uskrsnućem. Dakle, da bismo više razumjeli, mi moramo biti i duhovno spremni. To je, opet da malo usporedim, ne može svaki nogometaš samo loptom se igrati. On itekako, trening zapravo, ja bi se da igra s loptom je možda jedan od manji dio, ono ima sve druge, drugačije probe. Tako i ovdje, da bismo razumjeli sve to, jednostavno se moramo duhovno pripremiti da bismo razumjeli što je to Isus u tjelesnom obliku nama napravio. I evo, da bismo došli do toga, jest vrijeme korizme u kojem se intenzivno pripremamo. E sad, kako ta priprema traje? Pa može biti na različite načine. Ali uglavnom, to ljudi često misle da je to vrijeme žalosti, pa se onda ne smije biti svadbe i tako. Ne, to je vrijeme radosti, ali vrijeme jednog intenzivnog ulaska u sebe, ostavljanja u pokoru tijela da bi duh mogao pupati, cvjetati, napredovati, cvasti, rasti, ne znam koje izraze bi upotrijebio. I upravo to jest korizma. Evo, a da bi smo malo upokorili svoje tijelo, onda si oduzimamo neke užitke. Evo, neko će prestati pušiti, neko će prestati pit. Netko će, mada bi ja više kao svećenik preporučivo, ne da se nečega odričemo, nego da se za nešto odlučimo. Da ta naša korizma bude više aktivna, a ne u onom smislu nečega odricanja. Nisam protiv ovoga, to je možda čak i jednostavnije. Ali evo, ako ljudi, evo, daću jedan savjet. Ako smo skloni onako uz kavu tračati druge, ajmo u korizmi o tim drugim osobama pričati lijepo. Evo, šta mislite, zar nije svakome od nas drago kad čujemo da je negdje onako uz kavu neko lijepo meni pričao? I koliko je to, ja vjerujem da će se složiti gledatelji i slušatelji, da je to poticaj da još budem bolji. Pa evo, ajmo se odreći tračeva, ajmo prionuti uz pričanje lijepih stvari. Ili, vrlo jedan savjet, ne trebamo sad tu ništa napadno, nego ono, kad neko već dođe na tapetu, ajmo mi onako, ma je, to je možda istina, ali znaš šta, o toj osobi ja imam baš jedno dobro iskustvo. Ispričati nešto lijepo, onak, nenametljivo, zar ne bi nam svijet bio ljepši? Evo, zasigurno. No evo, spomenuli smo poruka o obraćenju i pokori je radosna vijest, što ste rekli. No, mnogi slože drugačiju percepciju i tog vremena, ali nažalost i cijelog života. Ma da, čujte, opet, evo tu
Vi ste u mediju, ja sam sad u mediju i sam isto sam kreator medijske slike i zvuka. Velika odgovornost na nas, na nama. Upravo. Jer mediji traži senzaciju. I onda da bi dobio senzaciju, on mora najprije prikazati nešto negativno da je on iz nečeg negativnog izvukao. A nama to ne treba. Ne treba raditi nekakve senzacije, nego nam je važno uvijek poticati ljude na dobro. I koliko god to moguće, stvarati neku stvarnu sliku, a ne neku imaginarnu koja zapravo uopće ne postoji. Zato ja znam da će čovjek pogriješiti. Ja znam konačno, pa ja kao svećenik moram imati posla ispovijedat, ne? Evo, svetište je sada, Bogu hvala, svaku srijedu i tekako puno ispovjednicima. Tako je. Dakle, ali evo, ljudima treba reći da koliko god i duboko on upadne u neku teškoću, taj mogući izlazak iz toga van. Pa usudim se reći da najveća bolest današnjice je depresija. A što je depresija? Neviđenje smisla, nepronalaženje nekakvog opravdanja za život. Pa onda pada u tu jednu fazu gdje više ništa ne vidi bolje. Nažalost, neki oduzimaju si svoje živote. A evo, htjeli bismo kroz korizmu upravo više. Ako je Bog trpio, ako je Bog patio, pa što onda ako mene malo zaboli sad? Ili ako ne mogu odmah imati najnoviji mobitel? Ili ako ne mogu si odmah priuštiti da mi stan bude, ne znam, onaka kako ga prikazuju tamo negdje u Santa Barbara ili gdje već. Pa nije to najgore. Evo, sjeća se, došao mi je brat ovdje, pripremao sam nešto trebalo je nešto urediti, on je inače građevinarac, i dođe mi taman jedna gospođa i kaže: časti, dajte, pomognite nešto, meni prokišnjava krov, ja imam malo dijete. I sad ja bratu kažem: pa da idemo to pogledati, možda možemo pomoći. Rekao, meni kaže: pa čekaj, ići ćemo to pogledati, nije to problem. Ali daj se sjeti, pa zar nismo i mi prije 30 godina na krove stavljali kante u kojima smo isto, pa nismo se ništa zbog toga bunili. Nije li nama na sobi bilo ono inje, sad kada su bile ono puno jače zime nego što sada, pa smo se dobro zabundali i sve je bilo dobro, čak smo bili i zdravi. Nismo li mi prije imali... Pa danas gotovo da nema kuće u kojoj nemate vi, možda dva sanitarna čvora, tri mobitela, i opet smo nezadovoljni. Da bude sasvim razumljivo, ja bih htio da nam bude još bolje na tom materijalnom planu. Ja jesam za jedan jači i bolji standard, ali sam i za korekciju naših apetita. Kratka glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Monsignor, htio ne htio spomenuo se nacionalnog svetišta, tako ćemo i započeti drugi dio emisije. Naime, velika pobožnost Svetom Josipu u nacionalnom svetištu Svetog Josipa u Karlovcu započela je konkretno u srijedu 20. siječnja. Tako, to je, evo, drago mi je da je zaživjela, a tek kroz godinu dana. Naime, evo, moramo naravno spomenuti da da je pobožnost Svetom Josipu itekako ovdje bila njegovana od onog trenutka kada je izgrađeno i posvećeno svetište 1974. Zahvaljujući, evo, nezaboravnom i uistinu čovjeku koji je obilježio ovaj grad i kojega je grad obilježio, monsignor Marijan Radanović. Ali evo sada pokušavamo jednom novom snagom, novim elanom razvikati, da tako kažem, svima u Hrvatskoj pa i šire. Ljudi, ovdje u Karlovcu se izgradilo nešto o čemu su razmišljali i konačno donijeli jedan akt Hrvatski sabornici 10. lipnja 1687. Dobro je spomenuti, dakle, nalazimo se u 329. godini od kada je Sveti Josip zaštitnik Hrvatske. I da bi me razumjeli, slušate ili gledati, ako Irci mogu biti ponosni na svog Patrika, zašto Hrvati ne bi bili ponosni na svog Josipa? To je apsolutno ista stvar. O tome se radi uz podpitanje koliko Karlovčani žive realno, koliko ima mjesta napretku, a vezano za svetište, nacionalno svetište. Pa neke stvari se događaju. Evo, za prošlu godinu 10.6., baš sad prošlu srijedu bio mi je... Možemo malo osvrt. Da, možemo. Bio mi je gospodin Jozo Barišić, evo, urednik na Hrvatskoj televiziji. On je tamo napravio jednu anketu koliko ljudi znaju ko je zaštitnik Hrvatske. Od 10 ispitanih, jedan je znao da je Sveti Josip, ali to je znao iz neki drugi, jer se pripremio, evo, recimo to tako, dok je primio na sunce. A slično, ja bi se usudio reći da je u Karlovcu je vladalo mišljenje
znaju da postoji tu crkva Svetog Josipa, ali ne da je to nacionalno svetište. Ovim programima... Kao svako drugo nacionalno svetište. Nema ih puno, Hrvatska je samo četiri. Tako, o tome se radi. Time, mm-hmm. dakle, tim više što je Sveti Josip glavni zaštitnik Hrvatske. Mm-hmm. Evo, to treba... Prvenstveno, ja ću priznati, odgovornost tu leži i na nama ljudi crkve, da smo premalo o tome vikali. Evo, zato vam hvala da mm-hmm. mogu o tome pričati. No dobro, u želji da to više dođe ljudima do svijesti. Ali i druga stvar što mi se čini jako važna, da ljudi koriste tu duhovnu snagu koja ovdje postoji, želimo tome snažnije govoriti. Pa smo osmislili tih 19 srijeda koji zapravo simbolizira ovaj 19. ožujak kada slavimo Svetog Josipa, zaštitnika Blažene Djevice Marije, a time onda jako lijepo nam se povežu tri velika datuma vezana uz Josipa. To je dakle već rečeni 19. ožujak, 1. svibanj Josip Radnik i 10. i 6. dan kad je Hrvatski sabor izabrao Svetog Josipa za zaštitnika domovine. Evo moram dati jedan osvrt, jako mi je drago da je na neki način to Hrvatski sabor prepoznao, bio nam je predsjednik ovog sad prošlog saziva sabora ovdje i na neki način vjerujem, evo, doprinio da to i među sabornicima bude više u svijesti. No, kroz tih 19 srijeda molimo na pet velikih nakana koje će, su itekako aktualno. Prva za uspješan završetak školovane djece i mladi. Druga za pronalaženje radnog mjesta i pravednu plaću. Treća za dar bračnog partnera i brakove blagoslovljene ljubavlju djecom. Četvrta je za svećenička redovnička zvanja, ali i za sve odgovorne službe, počevši od one obiteljske, pa ono sve na nacionalnoj razini. I zadnja za svetu i blagu smrt, jer u svemu tome vidimo Josipa zaštitnika tih moćnih nakana koje su svakog čovjeka zapravo diraju. I ono što želim ovdje posvjedočiti, nije bilo srijede u toj prošloj velikoj pobožnosti koja je trajala 20 tjedana, a da mi netko nije došao i ispričao neku od milosti koje je dobio upravo kroz to, dakle, neku od oslišanja. Ja znam troje, četvoro ljudi koje je dobilo posao, a tražilo ga je godinama. Znam jedan bračni par koji je nakon 10 godina braka, intenzivnih truđenja, pokušaja, medicinskih obrata, u konačnici dobili su dijete. To dijete se rodilo baš na srijedu. Znam nekoliko bračnih parova koji su se pomirili i sve nekako izgladili. Znam neke koji su vratili dugove. Ti ljudi sve su mi to svjedočili, potpisali. Evo, zadnja je ljudi iz okolice Bjelovara, točnije iz Kaniške Ive, prolazili su ovdje, praktički sasvim slučajno bili su na Trsatu i njihov župnik je rekao, svratit ćemo ovdje. Njemu je bilo čak to preko nosa, kucati još to nešto. I na kraju, evo, rekao je Josipu, da tako kažem, tu svoju muku i u srijedu je dobio stalni posao i povećanu plaću. Imam to dokumentirano, zapisano. Dakle, evo, to su stvari o kojima je važno govoriti. A rekao bi, nasuprot onih silnih ponuda gdje se pojavljuju različiti proroci, po navodnike današnjeg vremena, kojima ljudima nude proricanje budućnosti, sreću u ljubavi, uklanjanje različitih nameta i da ne govorim sve što, a na kraju u interesu je zapravo samo izmamiti, isprazniti ono malo novaca ako ga još uopće ima u novčanicima. A ovdje imamo tako moćnog zagovornika koji rješava takve stvari. Ja sam tome svjedok. A ovo me dugo neko nije ovako otvoreno govorio. Žao mi je. Evo, ja uistinu osjećam kao svećenik potrebu jer sam svjedok. Iskreno, sam sam više onako racionalan tip, iako sam svećenik, ali svjestan sam te duhovne snage. Ali evo, dragi Bog me dove ovdje da na svoje oči gledam te ljude kako dolaze i kako njim se problemi životni rješavaju. Dakle, to ne govorim na pamet. Ti svi ljudi su živi, imam sva njihova pisma koja su mi poslali. Evo, u želji da bi još više o tome govorili, svjestan sam da se treba služiti različitim sredstvima. Pa smo osmislili da kroz ovih 19 srijeda ove godine svaku srijedu ćemo dovesti jednu javnu osobu. Jedna, evo, baš kolegica novinarka me pitala, pa dobro, za nam treba javna osoba. Pa očito nam treba. Zašto ne? Očito nam treba da nam posvjedoči da evo, tu imaš nešto lijepo. Tako da prvu srijedu nam je došao gospodin Zoran Vakula, evo, glavni prognozer. On često gleda u nebo. Tako je. A zapravo oni svi dolaze kao osobe koje posvjedoče svoju vjeru i svoj odnos sa svetim osobima. Ja svima njima na kraju postavljam dva pitanja.
pitanja zašto vjeruješ, i druga stvar, jesi li znao da postoji nacionalno svetište Svetog? Kako svi kažu, pa nisam znao. Eko je dobro, zato sam te doveo ovdje. Bila je Marija Husar, koja je ispričala jednu priču kako se zaljubila u Josipa, onda njezin muž je odmah to rekao svojoj mami, na kuće ona sinek svojoj mami, naravno. I on kaže, o Bože, šta se dogodilo, ona sva strahu, kaže, ma u Svetog Josipa se zaljubila. Ispričala, evo baš tu jednu emotivnu, lijepu priču, zapjevala na kraju, pa nam je bio Jozo Barišić, a evo i sutra nam dolazi, to obično čuvam do zadnjega, ne želim reći, i tako svaku možemo srijedu... Možemo dobiti ekskluzivu. Ne, dobit ćete neku drugu ekskluzivu. Dobro. Okay, svaku srijedu mi dolazi netko koga uspijem dobiti, ne mogu baš uvijek niti puno prije znati, naravno to su ljudi koji imaju puno svojih dužnosti, ali na kraju to je baš jedno simpatično svjedočenje o Bogu u konkretnom životu čovjeka. A ekskluziva je ova. Organiziramo u srijedu uz tog gosta i pepelnicu umjetnika. Mnogi ljudi ne znaju što je to. 1914. jedan francuski nakladnik je čuo da mu je umjetnik s kojim je on puno surađivao bolestan. On je pozvao kolege svoje umjetnike u crkvu, ajmo na pepelnicu, kada je u središtu riječ sjeti se čovječe da si prah, da će se prah pretvoriti iz knjige Postanka, molit za tog našeg bolesnog kolegu, ne bi li evo mu bilo bolje. I to se njima svidjelo, pa su tako svake godine nastavili moliti za one bolesnike, koji se, umjetnike, kolege, koji se nalaze u teškoj situaciji. Vrlo brzo, dakle 1926. mislim 10 godina nakon toga, taj inicijator je umro i za njega su onda molili. Svake srijede. Onda su to vidjeli njemački biskup, pa su on to preuzeli u Njemačku i onda su za svaku pepelnicu pozivali umjetnike, a jednoga nisu pozvali da održi jedno predavanje o odnosu umjetnosti i religije. I nakon toga se uvijek razvila jedna lijepa disputa. Evo, 2001. u Hrvatskoj je to uveo gospodin Frano Prcela, čovjek evo svjetskog glasa, koji je u Dubrovniku organizirao primopredaju papina križa iz Vukovara. Tada je bio nunci Republike Hrvatske, Đulije Naudi, na tome sadašnji zadarski, tada dubrovački biskup, i umjetnici grada Dubrovnika. I sada se to diljem Hrvatske na više mjesta organizira. Evo, ja bih to htio uvesti u Karlovac 2016. na pepelnicu, i ono što će biti lijepo, na toj misi molit ćemo za sve umjetnike, i one pokojne i ove ožive, a i ove koji se nalaze u teškom stanju, a nekako središnji junak, ako to mogu tako reći, bit će nam, evo, vjerujem, svim Karlovčanima dobro poznati i zaštiti za grada Karlovca gospodin Daniel Butala, koji je oslikao križni put u nacionalnom svetištu Svetog Josipa. Htio, on je pristao da bude na misi, i na kraju mise mi ćemo se povući u dvoranu, pozvat ću sve koji budu, i htio bi da nam ispriča kako je to, kako je on surađivao sa Marijanom Radanovićem i kako je to bilo. Onda će nam doći jedan zagrebački umjetnik koji zapravo putovao u nekoliko gradova, zove se Petar Dolić, koji vam je napravio onaj spomenik Oluji u Kninu. Zatim će doći doći će mi iz Siska Marijan Glavnik. Ono što je Butala za Karlovac, to je ovaj za Sisak. Imaću ovog gosta iznenađenja koji je na misi. I ono što je zanimljivo, pričao sam jednoj osobi o tome, jedna mi ona kaže, pa časti pozovite mog brata. Pa kaže on, pa dobro, ali mogu, svi su dobrodošli. Kaže, pa on vam je radio na brata. Kaže, pa znate šta, pa vam je radio sirene ispred županije Karlovačke. Vidite kako to se dobro. I sad, nadam se da će i on doći. I bit će tu nekoliko mladih Karlovčana. Evo, htio bih ovdje spomenuti Bornu Marčeca, koji je bio ovdje gost, koji je u godinu dana postavio 4 premijere u velikoj dvorani pastoralnog centra i svaki put ispunio dvoranu sa nekakvih 500 slušatelja, 500 gotovo, gledatelja. On gotovo da je zaslužio biti gost dana. Definitivno. Mladić koji je evo prva godina Filozofskog fakulteta, tu je naši Krešimir Klarić, koji sve moguće nagrade osvaja svojim orguljama. Evo, zašto ne bi ti ljudi uz ove već eminentne i priznate umjetnike, i ovi mladi koji su napunu snage, a svi ćemo zapravo razgovarati, umjetnik u svojoj vjerničkoj zajednici. Dakle, doprinos umjetnosti, na neki način bi time htio senzibilizirati i ovu našu vjerničku javnost, da ovo naše svetište jest izgrađeno
malo je oslikano, ali ja bih htio da bude još više, da to istinu bude jedno reprezentativno djelo u kojem će ljudi dolaziti. Molit se Bogu, promatrajući nadahnuća tih ljudi umjetnosti, koja po meni dolazi od Boga, koji se evo taj prostor učinili Bogom dostojnim, u kojem ja želim o Bogu razmišljati i ne padati u depresiju, nego evo pronaći nešto lijepo i radosno. Kratka glazbena pauza, srijeda je više nego preporučena od strane Monsignora. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Pitanje za Monsignora odmah početkom trećeg dijela emisije. Nalazimo se u jubilarnoj svetoj godini milosrđa. Da, to je isto jedan dar Karlovcu. Ta jubilarna godina, to je dar pape cijelom čovječanstvu, osobito naravno vjernicima, ali i onima svima drugima kojima upravo vjeri traže oslonac i pomoć, ali je upravo i dar Karlovcu. Zašto? Dakle, evo, u jubilarnoj godini jest u središtu prepoznavanje Boga kao milosrđa i evo rješavanje tih natruha koje imamo, koji je život stavio od nas, kad više ne vidimo smisla. Bog je milosrđan, Bog voli svakog čovjeka. A da bi čovjek to mogao, njemu trebaju nekakvi konkretni alati. Jedan od konkretnih alata je da on sam nešto napravi. Evo recimo da napravi svojevrsno hodočašće, da dođe do nekog mjesta, da prođe kroz nešto, da bi mu to moglo pomoći. Baš onako kao što neko ide na utakmicu pa se izviče tamo, pa onda nekako lakše, ili kad moji pobjede. Sve to utječe na ljudsku psihu. Pa tako su i hodočašće prema svetim mjestima. I dar Karlovcu je toliko što je evo naš zagrebački nadbiskup, osim Marije Bistrice, Zagrebačke katedrale i Krašića, i ovo naše nacionalno svetište uvrstio u red jubilejskih crkva, u kojima smo onda evo 20. prosinca otvorili sveta vrata. Čemu ta sveta vrata? To je opet jedna predivna simbolika, gdje upravo želimo ostaviti vani, izvan svog života, sve te teške naslage, sve to ono što nas priječi da idemo dalje, i da bismo kroz ta sveta vrata prošli jedan obred čišćenja i ušli, obično su crkve naše lijepe, u ljepotu susreta čovjeka s Bogom, odnosno u ljepotu ljudskog življenja. To je simbolika, dakle prolazak kroz to nešto što će nas očistiti, osloboditi i pomoći da nam bude bolje. Kao što ono, kad smo bolesni, otiđemo kroz ona doktorska vrata, pa nam onda na neki način lakše, onda on da recept i sve bude bolje, tako i ovdje kroz sveta vrata nacionalnog svetišta. To je onda u središtu i sakramena svete ispovjedi koju korizmu na poseban način aktualan. Evo ja mogu reći da kroz ove tri srijede koje smo već išli, jedan sat po pet svećenika intenzivno ispovjeda, a drugi sat, obzirom da neki onda otiđu na oltar i imaju svetu misu, još četiri ili tri svećenika, još jedan sat. Dakle, to su jedni lijepi znakovi. I zato svaka jubilejska crkva je zapravo mjesto razgovora, ispovjedi, pomirivanja sa Bogom i sa čovjekom. I evo, obzirom da sam i svećenik, mogu reći da zapravo svoje svećeništvo najviše doživljavam kroz sakramenat ispovjedi. Uistinu je prekrasno biti svjedok kada vam netko dođe sa suzama, žalosnicama, i onda nakon tog sakramenta, razgovora, dodirivanja s Bogom, se vraća sa suzama, ali sada radosnicama. I evo, o tome bi isto tako puno toga mogao pričati. Pa evo, da, to je evo sve... možda samo do pitanje. Pepelnica ili čista srijeda kojom počinje pred uskrsno, jel tako, pokorničko vrijeme. Poziv recimo na obraćenje. Koliko god ozbiljno zvuči, idemo se posveti kratko običnom čovjeku, današnjem tom istom čovjeku djeluje kao nemoguća misija. Sa druge strane, kada će obraćenje shvatiti oni koji tjeraju ljude na nepotrebni rad nedjeljom? Tu ne mislim na kafiće, na benzinske, dežurne liječnike. To je, naravno, jako, meni isto jako važno tu vjeru konkretizirati i ne govoriti samo apstraktno. Obraćenje moguće. Pa evo, ajmo još jedan prijedlog. Ajmo si probati tako organizirati da nedjeljom ne idemo mi vjernici kupovati. Ja mislim si, kad bismo mi to napravili, kad bi mi vjernici manje nedjeljom kupovali, pa onda bi valjda i ovi veliki shopping centri shvatili da njim to baš ne treba tamo držati ljude i davati njim plaću. Samo to. Pokušalo se na više načina, na to najvišoj razini, to zakonski regulirati, vidimo da to nije uspjelo. Ajmo pozivati na ovo drugo, da barem nedjelja bude, ja vjerujem da možemo. Da čovjek pun vjere, tako je, shvati da nije nedjelja. Možemo si subotom kupiti sve potrebne namirnice, Bogu valijemo sve dobre frižidere koje to možemo napraviti. I ajmo nedjelju tu posvetiti nečem lijepom. Pa evo, kad smo već kod toga, ovu nedjelju koja je pred nama je ujedno i Valentinovo.
Mi ćemo ga proslaviti u nacionalnom svetištu na poseban način. Zajedno sa svojom obiteljskom zajednicom, ovo vam je jedna ekskluziva. Zajedno sa svojom obiteljskom zajednicom organiziramo na misi u 11 sati će biti obnova bračnih zavjeta. I to je jedan vanjski znak gdje dvoje ljudi pred Bogom ponovno u zajedništvu svoje djece obećaje, a onda nakon toga imamo jedan zajednički obiteljski ručak na način iz torbe. Svak će nešto donijeti, stavit ćemo na zajednički stol i svi to zajedno blagovati. I to će biti kuća puna radosti i puna veselja. Ona dvorana u pastoralnom centru će opet biti ispunjena ljudima. A takav obiteljski susret imamo zapravo jedanput mjesečno. I to je samo plod onog hoda kojega činimo pri nacionalnom svetištu Svetog Josipa i župi Blažene Djevice Marije Snježne na Dubovcu. Evo, uz završnu riječ, pitanje 40 u stvari ili konkretan zaključak, 40 dana pripreme za Uskrs, prođi će za tren. Proći će za tren, iskoristite ga. To je uistinu milosno vrijeme. U početku nam se čini dugačko, baš onako kao što su mnogi odlazili na zornice, onda nakon toga njim to fali, isto tako i ovo vrijeme. Isplati se nečega odreći da bismo puno više dobili. Iskoristite to. Monsignor, hvala lijepo. Hvala lijepo vama i pozdrav svim slušateljima i gledateljima. You can see that you're being surrounded from every direction. Love was just something you found to add to your collection.